Niko neće dobiti batina s ovim valjkom za tijesto danas. Dobit će batina malo jedno dizajno tijesto s kojim ću napraviti kroasane. Prave domaće kroasane, ali kao da su iz pekare. Svi sastojci su ovdje na stolu koji mi trebaju. Detaljan popis svega napisat ću dolje u opisu videa. A prije nego što krenem bilo što raditi sa tijestom, idem si cijeli jedan maslac naribati na ribeš. Nešto napraviti ručno, nego u ovom kuhinskom stroju da mi bude brže. Da bi se maslac uopće mogao ovako naribati, morate ga prvo zamrznuti. A opet nije dobro da bude potpuno zamrznut, baš ono tvrd, jer bi postoji mogućnost da strgate stroj ili ribeš. Znači, mora biti tvrd, ali opet ne totalno zamrznut. Evo ga. Znači, kroasane radim po jednom receptu, znači sa dizajnim tijestom. 600 grama brašna. Pomiješat ću prvo sve suhe sastojke. 3 pune žlice kristal šećera, jedna mala žličica soli, pola vrećice praška za pecivo, 1,5 vrećica suhog kvasca, s obzirom da jedna vrećica ima 7 grama, znači otprilike 10 grama suhog kvasca će biti potrebno. Prvo izmiješati te suhe sastojke da se ovako malo samo sjedine. Tako. U sredinu nam ide jedno cijelo jaje. Mlijeko sam zgrijala da bude toplo, ide nam još jedan cijeli mali tekući jogurt, znači ona čašica od 180 grama jogurta i 100 ml suncokretovog ulja. Ja ću sam sve ovo završiti u kuhinskom stroju, a onda prelazimo ovdje na radnu površinu. Tijesto kada se ovako malo prvo izradi u tom kuhinskom stroju, premjestim na radnu površinu i idem ga završiti rukama. Znači bilo koje dizajno tijesto, to vam uvijek napominjem, imam već dosta recepta sa dizajnim tijestom ovdje. Ovoga, da se mora izraditi rukama, da bi tijesto osjetilo toplinu dlanova. Jednostavno bude podatnije i ljepše se izradi i ljepše ispadne kada se ispeče na kraju krajeva. Evo vidite sami da se, iako nisam jako posipala radnu površinu sa brašnom, tijesto se ne ljepi. U njemu ima dovoljno masnoće i od onog jednog jogurta, a i od suncokretovog ulja kojeg smo dodali. Znači, ovog rada rukama bi trebalo biti otprilike 5 minuta, računajte. Nakon toga će tijesto postati baš onako fino, podatno i mekano. E, tako, kada smo tijesto izradili, znači, odmah nastavljamo sa izradom. Nećemo tijesto sad formirati u nekakvu kuglu pa staviti u posudu i pustiti ga da se diže, kao što je inače slučaj sa klasičnim dizajnim tijestom za kiflice ili za klipiće. Juju, malo sam se uzbuhala. Da, napraviti dizajno tijesto je tijelo vježba. Dobro. Znači, formirajte ovako nekakav oblik valjka, jednostavno zato da vam bude lakše izrezati, jer moramo ga izrezati na 8 podjednakih dijelova, od kojih ćemo napraviti 8 kuglica, vidjet ćete zašto. Znači, ovako. Znači svako sada još malo ovako premijesite da biste dobili kuglicu, odlažite ovako na stranu. Sada kada smo sve te kuglice tijesta formirali, idemo i premjestiti na jedan pladen kako mi ovdje ne bi smetalo, vidjet ćete sad zašto. Kada se kroasani rade treba nam puno mjesta, znači idu ovdje. Dasku ću naprijed malo još pobrašniti, malo jače. I treba vam za izradu kroasana i dosta mjesta. Znači, osigurajte si radnu površinu, barem za ove kroasane koje ja sada radim. Ovdje pokraj također, znači malo pobrašniti i sada uzeti jedan komad tijesta. Prvo ga malo ovako rastanjiti prstima, valjak, i sa valjkom za tijesto
razvući ovu kuglicu, pa na otprilike promjer od nekakvih 15 cm, ne treba biti prevelik. Tako. Premještamo ga na ovu radnu površinu. I sada na red dolazi onaj naribani maslac iz zamrzivača. Znači, svu količinu maslaca, 250 grama, smo naribali i sada ga treba ravnomjerno ovako rasporediti po ovom prvom mlincu. Tako. Ovo možete napraviti ako se recimo niste sjetili na vrijeme staviti maslac u zamrzivač, pa vam ga je bilo teško naribati. Možete ovo napraviti skroz drugačije, možete ga potpuno otopiti u mikrovalnoj ili u maloj posudici i onda premazivati sa kistom. Ali evo, ovako je jednostavnije, jer kad je maslac onako otopljen, vidjet ćete kad budemo razvaljavali ove kroasane, onda jako onako curi sve van ta masnoća, pa cijela radna površina bude jako onako masna i ljepljiva. Evo, ovako je jednostavnije. Idemo sad razvaljati sljedeći mlinac, znači sljedeću kuglicu. Na isti način i na istu veličinu. Znači, prvo prstima, pa onda valjkom. I sada ovaj drugi, znači sljedeći, stavljamo preko ovog sa maslacem. Znači, ako nije baš iste veličine, nema veze, to će se i onako se poslije razvaljavati na jedan veliki, veliki okrugli mlinac. Znači, sve ovako lijepo spojiti sa prstima. Idemo na sljedeću turu, prije toga, znači, opet stavimo malo maslaca po površini ovoga. I upravo ovo, ovaj način izrade, znači slaganje maslaca u slojevima između svih ovih dijelova tijesta, učinit će to da naši kroasani imaju baš finu lisnatu strukturu koju kroasani moraju imati. Idemo na sljedeći mlinac. I evo ga, razvaljavamo posljednji mlinac koji ide na onu hrpicu tamo pokraj. I sada ću ovaj posljednji razvaljati ovako malo veći, kako bih bila sigurna da ću prekriti sve. Pažljivo ga premjestiti. Evo ga. I sada ću opet s rukama sve ovako lijepo pritisnuti. I ovaj zadnji mlinac ovako malo ispodvući ispod svih ovih ostalih. Tako. Ok. Taj korak je gotov. Idemo malo napraviti ovdje mjesta da možemo razvaljavati. E sada treba se pobrinuti da ova masa, ne znam kako ga nazvati, krug, hrpa nečega, da bude otprilike na sredini te radne površine na kojoj ćete razvaljavati, jednostavno zato da imate više mjesta i da ga svuda možete ravnomjerno razvući. Znači, dobro, dobro se pobrašniti. I od gore. Znači, s rukama ispritiskati što više možete, kako biste dobili malo veći krug. Tako. I sada nam treba opet valjak. Znači, cilj nam je ovaj veliki mlinac napraviti još većim, i to tankim, iz kojeg ćemo onda izrezivati kroasane. Znači, sada ćemo svih ovih 8 slojeva tijesta koje smo složili, između kojih se nalazi maslac, spojit ćemo ih, znači, s ovim postupkom, s obzirom da se radi o dizajnom tijestu, a da između svakog od tih 8 slojeva ima dovoljno maslaca, tijesto će se prilikom pečenja lijepo razlistati. Znači, ovo je ubrzani postupak izrade lisnatog tijesta. Lisnato tijesto, inače klasično, a i kroasani, kada se rade, taj postupak vam traje i traje 100 godina. Znači, prvo se to mora zamijesiti na sličan način tijesto kao i ovo, pa se onda premazuje sa jednim dijelom maslaca
pa se preslaguje i premotava, pa treba stajati opet pola sata, pa znači stvarno dugo. E, a s ovim gotovi ste relativno brzo, znači računajte na nekakvih 45 minuta vremena sa miješanjem tijesta, evo, i sa svim ovim što ja ovdje radim. I postupak je puno brži. Evo, vidjet ćete. Znači, tijesto moramo dobiti da nam bude tanko, otprilike, šta ja znam, jedno 5-6 mm debljine, kako bi krosani bili što usnati. Znači, što više slojeva, to su bolje. Evo ga, veliki onoliko koliko je mogao biti velik u odnosu na ovu moju radnu površinu. Bila bih malo sretnija da sam imala, da mi ne ima ove tu ručkice, pa sam ne mogla još malo dalje tamo, ali ajde, dobro, zamotat ćemo ga. Znači, osigurajte si veliku radnu površinu za razvaljavanje tijesta. Sada ga moramo izrezati. Jednostavnije, ako imate kotačić za rezanje, možete i nožem ako nemate. Za početak, na polovicu. I još ovako, znači na te nekakve četvrtine. Sada moramo izrezati, znači, dugačke, a uske nekakve trokutaste dijelove, znači ovako. Znači cijelu površinu izrezati na podjednake dijelove. Jer ako vam dijelovi budu bitno drugačiji jedan od drugih, onda će i kroasani biti drugačijeg oblika, neki će biti manji, neki veći. I onda se neće ispeći ravnomjerno, odnosno neki će se ispeći prije, neki kasnije i to onda neće biti dobro. I idemo na izradu kroasana. Znači, kroasani se mogu puniti sa nadjevom koji želite. To može biti čokolada, može biti čokoladni namaz, čoko krem, može biti pekmez, mogu biti u slanoj varijanti sa nekom šunkicom, sirom, kako god hoćete, a mogu biti i prazni. Znači, evo, ja ću danas raditi kombinaciju praznih i onih punjenih sa čoko namazom. Evo vidite, znači sad za rub ovog trokuta uhvatit, malo ga razvući i polako namotati. Dobit ćete, znači, jedan ovako debeljuškasti kroasanić, pripremiti lim za pečenje i slagati ih. Znači, kako idete kraju, uzmite si ovaj tanki dio i malo ga razvucite prstima. Jer što kroasan bude u više slojeva, to će se on ljepše dići, imat će više onako te lisnate strukture. Evo, sad ću vam pokazati i ovaj sa punjenjem, da vidite da to nije problem. Znači, ove kroasane koje ću puniti nadjevom, ipak sam ostavila ovako malo šire na rubu kako bi nadjev stao. Znači, otprilike jednu žličicu nadjeva idem staviti. Tako. Kroasan isto ovako utanjiti prstima na tom dijelu gdje ide nadjev i zatvoriti ga, znači kako nadjev ne bi curio tijekom pečenja. I sad narovati na isti način kao i ove prazne. Znači polako, povući prstom kako bi se on utanjio još više i narovati. I to je to. Znači na isti ovaj način napraviti sve preostale kroasane. Ja, kada smo sve kroasane ovako namotali, znači u veliki lin sam stavila ove kroasane sa čoko namazom, u ovu manju posuricu, 6 ovih običnih bez punjenja, oni sada moraju ovako lijepo odspavati, odpočivati, sat i pol najmanje, znači 2 sata bi bilo idealno prije pečenja. Znači, sjetite se na početku, umjesila sam dizano tijesto i kroasani se rade sa dizanim tijestom, ali nismo ostavljali tijesto da miruje i da se diže i zato ono mora odraditi sada kada su kroasani potpuno napravljeni. Ja inače obožavam ovaj recept zato što koliko god se to čini komplicirano,
Znači, vidjeli ste u tih nekakvih 45 minuta do sat vremena, sad zavisi koliko ste brzi, koliko ste spretni, neko će možda to u pola sata sve napraviti, umjesiti i tijesto i ovo sve narolati. Znači, napravite sve za to vrijeme, pokrijete i vi ste za poslom gotovi. Nema. Znači, sat i pol, oni sada stoje, nakon toga kada se uzdignu, još ću ih premazati malo sa kombinacijom jajta i malo mlijeka, da dobiju onako nelijepi sjajna pečenja i to je to. Znači, sat i pol vremena mira, tišine i odmora. Vidimo se nakon toga. Hoćete pogledati kako su se kroasani digli nakon 2 sata stajanja? Ne da su se digli, nego su se predigli. Nema to veze. Što se kroasani više dignu dok su ovako sirovi, to će tijesto biti onako u više slojeva i još onako pahuljastije kad se ispeče. Ovi su ovdje nešto manji, ali zato što sam ih i manje napravila, ali su isto tako jako, jako lijepo nabubrili i digli se. Prije nego što ih stavim na pečenje, premazat ću ih evo razmučenim jednim cijelim jajetom i sa 2 žlice mlijeka, kako bi dobili još onako ljepši sjaj nakon pečenja. I dok premazujete, nježni budite s ovim, jer tijesto je sada prilično mekano nakon ovog stajanja, lijepo se uzdignulo. Pa nije dobro sad da ih onako baš jako stisnete s ovim kistom. S obzirom da sam u jaje stavila i malo mlijeka, malo će još više onako i potamniti nakon pečenja, ali to i želim. Ove kroasane koje sam ostavila prazne, posipat ću još i sa malo sezama. Tako. Ove koji su sa čokoladnim punjenjem, neću. Jer ti su onako slatko, pa mi nekako sezam je ne ide uz to. Ali na ovima će to biti savršeno. Tako. Znači, ovo je najduži postupak koji je u biti stajanje. Znači, nemojte pokušavati ubrzati. Znači, ako to napravite, ako mislite da možete nakon pola sata stajanja i odležavanja ovih kroasana napraviti dobru stvar, ne možete. Mora biti ovako dugo, jedino tad će se ovako lijepo uzdignuti. Pečicu treba zagrijati na 200 stupnjeva i kroasane pogurati unutra i peći ih 20 do 25 minuta. Gotovi su kada dobiju onako lijepu smečkastu boju. Vidjet ćete u ostalom na kraju kako to sve skupa izgleda. Evo ga, kroasane su došli svome kraju. Prekrasno su se ispekli, evo vidite i sami kako to treba izgledati. Jesu se oni spojili ovako tijekom pečenja, ali to apsolutno nema veze zato što se vrlo lako oni mogu ovako razdvojiti. I to će biti ok. Ja se nadam da vas je ovaj video uvjerio da kroasane doista nije problematično ispeći kod kuće. Znači, uz malo truda, uz dobar recept kakav sam vam ja sada dala, možete imati prekrasne domaće kroasane. Cijela kuća mi riši po ovome, a da su doista uspjeli, osim što vidite po izgledu, evo pokazat ću vam kako to izgleda. Znači, mogla bi ja sad njega ovako skroz odmotati, ali neću, žao mi je, prekrasan je pahulje, smekan. Evo, ovako ću vam ga pogledajte. Raspada se krckavo i vana, i vrelo je, opečit ću se, ali ne mogu mu odoljeti. Prekrasno je. Ljudi, budite uz recepeci drugi put. Donijet ću vam opet možda neki interesantan recept i nadam se da će baš taj recept biti za vas. Vidimo se neki drugi put. Vidimo uživati u ovim kroasanima. Mjac!